Kada je počeo domovinski rat, moja majka imala samo 8 godina. Nije shvaćala taj rat kao netko odrasli, već se zajedno sa svojim sestrama igrala i družila u podrumu. Mamini roditelji, moj baka i djed, do informacije su dolazili putem televizora i radija. Mamu je najviše pogodila smrt njezina tetka u Vukovaru. U domovinskom ratu od članova moje obitelji sudjelovali su mama i djed. Mama je bila srednjoškolka i pripadnica civilne zaštite grada Koprivnice, a djed je kao djelatnik policije aktivno sudjelovao u domovinskom ratu na prvoj crti bojišnice na području Slavonije. U to vrijeme nije bilo dostupnog interneta, pa su informacije dobivali putem medija, radija i televizije ili tiskanih novina. Mama se osjećala zabrinuto za svoju sigurnost i sigurnost svoje obitelji zato što im se djed danima nije mogao javiti. A najviše su bili zabrinuti za svoju sigurnost kada je bilo raketiranje Koprivničke vojarne. Svaki dan se čula sirena za uzbunu pa su morali ići na sigurnu podrum, ovisi gdje su bili u tom trenutku. U gradu nisu radila kina, nije bilo koncerata niti javnih okupljanja. Sa strepnjom su čekali vijesti da čuju što se vani događa, u podrumima su čekali da prestane uzbuna da bi se mogli vratiti u svoje domove. Mama je odlikovana spomenicom Domovinskog rata, a djedu spomenicu i odlikovanjima Bljesak i Oluja. U vrijeme Domovinskog rata 1991. godine moj tata je išao u srednju školu u Virovitici. Informacije o ratu slušao je preko radija i na televiziji. Zbog rata često nije bilo nastave, pa je morao slušati radio kako bi saznao kada će se nastava držati. Kada je bilo nastave, trajala je samo 15 minuta. Na uzbunama se odlazili u sportsku dvoranu ispod tribina. Moja mama je živjela u Slavonskom Brodu kada je započeo domovinski rat. Skrivala se sa svojom obitelji u podrumu za vrijeme uzbune i bombardiranja. Bili su gađani raketama i bombama iz Motajice i Bosanskog Broda. Moj pokojni djed Marijan za vrijeme rata je radio u hitnoj službi kao vozač vozila hitne pomoći. Samo on je išao po naše ranjenike na bojište i vozio ih na liječenje u Koprivnicu gdje nije bilo rata. Jedne noći su ga probudili ponoć kako bi hitno išao po ranjenike u Novsku. Pošto on isto bio lovac, dao je svoje puške za obranu Hrvatske. Nakon rata dobio je spomenicu Domovinskog rata. Moja mama je tijekom Domovinskog rata sortirala lijekove za vojnike, a moja baka ih je prevozila. Moj tata je bio u Americi iz koje se vratio zbog novorođene bebe s kojom se skrivao u podrumima tijekom uzbuna. Njegov prijatelj iz djetinjstva je poginuo u Domovinskom ratu. Moja mama za vrijeme Domovinskog rata imala je 17 godina. Iako nije sudjelovala u ratu, njezina dva bratića i šogor jesu. Glavan izvor informacija bila im je televizija, no za vrijeme uzbuna slušali su radio i čitali novine. Jednom prilikom sjeća se kako su ona i njezin tata, odnosno moj djed, išli napuniti vreće pjeskom kako bi ih postavili na vanjsku stranu podrumskih prozora za zaštitu od mogućeg raketiranja. Također se sjeća kako su spuštali rolete i stavljali deke preko prozora da se ne bi vidjela svjetlost iz kuće. Također su bili ograničeni izlasi i druženja, a mnogi njezini prijatelji su otišli na bojišta. Iako Koprivnica nije bila u žarištu ratnih zbivanja, moja mama se sve osjećala uplašeno i osjećala ljutnju, no i ponos na sve ljude koji čuvaju domovinu. Papa moja roditelja su bili u osnovnoj školi tijekom Domovinskog rata, pa nisu mogli sudjelovati u ratu. Tijekom zračnih uzbuna su se skrivali u podrume i u skloništa, a informacije o ratnim zbivanjima su dobivali putem medija ili preko roditelja. Iako nisu u potpunosti znali što se događa, bili su jako uplašeni. I oba moja djeda su također sudjelovali u obrani grada, no nisu bili na ratnim bojištima. I srećom, nitko od mojih poznanika nije poginuo u Domovinskom ratu. Moja mama je u vrijeme Domovinskog rata bila u osnovnoj školi, te se ne sjeća baš puno događaja, ali se sjeća da se sa svojom obitelji sklonila u podrum kad su se oglasile zračne uzbune, te su informacije dobili putem radija i televizije. Tijekom Domovinskog rata moja obitelj je živjela u Koprivnici gdje se nije tako jako osjećao rat. Bilo je iako par strašnih trenutaka. Najstrašnije je bilo dok je moj deda bio mobiliziran i bila je berba. Čule su se sirene odjedanput i svi su krenuli prema kući. Svi su krenuli trčati prema podrumu i sve je bilo u panici.
nije se situacija mogla smiriti, ali dok se je smirila, moja baka je počela prebrojavati jesu li svi stigli. Na kraju je skužila da dvoje nedostaju, moja susjeda i moj tata. Kad je otišla gore, hvala Bogu im ništa nije bilo, samo su promatrali ratne avione. Moja mama je u vrijeme Domovinskog rata imala 12 godina. Njezin brat, moj ujak, u to vrijeme boravio je na prvim crtama bojišnice. Mamina obitelj u kuću je primala subor svog ujaka na nekoliko sati mirnog sna te topli obrok, a prije zore oni bi se ponovno vraćali na bojište. Vijesti su se stalno pratile putem televizije, radija ili direktno od boraca koji bi dopremali potrepštine. U mojoj obitelji vječno vladao strah i strepnja za mog ujaka koji je naposljetku bio i ranjen 11.12.1991. godine. To je bio najduži dan u njihovim životima. Nepoznati vojnik donio je ruksak pun krvave odjeće, a informacije o ujaku nisu stizale nijotkuda. Bio je teško ranjen, no ne samo fizički. Sve to ostavilo je tragove mnogo dublje. Na svu sreću, uz puno ljubavi te podrške, ujak se oporavio i mogu tvrditi da je jedan od najvećih ljudi koje sam ikada upoznala. Prva sjećanja na rat moje bake i djeda bile su zračne uzbune. Moja baka je bila socijalna radnica koja je pružala humanitarnu pomoć prognanicima iz Hrvatske te izbjeglicama iz Bosne i Hercegovine. Kada je dolazila ujutro na posao, često ju je dočekao prizor reda ljudi koji su trebali humanitarnu pomoć. Moj djed je bio član kriznog štaba općine Koprivnice, a kasnije i župan te potpredsjednik Hrvatskog sabora Josip Friščić. Sudjelovao je u pregovorima za vojarnu te je nadzirao humanitarni rad na području općine Koprivnica. Često je posjećivao i naše vojnike na bojištima oko Pakraca te je imao jednu jako tešku zadaću da prenese o smrtima vojnika iz našega kraja. Dodijeljena mu je i spomenica Domovinskog rata druge linije obrane te moje baki treće linije, a dodijelio im ju je sam Franjo Tuđman.